Ovih dana cijelo kripto tržište je uzdrmano, doslovno cijene mnogim kriptovalutama su otišle u crveno dolje, puno toga se događa, puno informacija, dezinformacija, svašta nešto, međutim ako pratite kripto teme i kriptovalute, ako pratite ovaj kanal, onda znate da sam duboko u sebi se nadao da bi se to moglo dogoditi i vama govorio da se iskreno nadam da bi ako se dogodi cijene mogle pasta, ako se to dogodi da ću kupovati još i napokon to se dogodilo. Bio sam malo u šopingu, sad ću vam reći što sam kupio, što se tu događalo. Naravno ne mogu a da ne spomenem da smo lansirali veliku nagradnu igru. Link vam je dolje u opisu ovog videa. Nekoga ćemo nagraditi sa 10.000 eura. Trebalo je dosta da to uskladimo, da bude sve po zakonu, da bude sve po ps -u. i napokon smo krenuli. Kako možete vi biti dio nagradne igre u kojoj dajemo u Bitcoinu 10.000 eura? Pazite, nije to u eurima nego u bitcoinu koji je sada po ovoj cijeni znači to bi moglo biti i 20 i 30 kad bitcoin ode dugoročno na x2, x3 jednog dana što ja čvrsto vjerujem da hoće moje osobno mišljenje naravno link vam je u opisu ovog videa za sudjelovanje a sada idemo vidjeti što sam ja to kupovao što se to ovih dana događalo prvo ćemo pričati o bitcoinu bitcoin je sada 16.800 u trenutku snimanja ovog videa nisam kupovao puno bitcoina ovih dana, zato jer mi je moj sav fokus bio na kupovanju kardana ovih dana. Jednostavno, ovo je cijena koja mi odgovara doslovno veliko sniženje. Ako se dogodi još neki tektonski poremećaj, ako ovo sa FTX mjenjačnicom bude utjecalo, možda bi se moglo događati da kardano još malo padne Jedva čekam da tada investiram, međutim kupujem i po ovim cijenama, čvrsto vjerujem u ovaj projekt. i Ethereum je ovdje dolje desno, nisam kupao puno Ethereum-a ovih dana, svega par sto dolara, eto čisto da imam, pošto imam naviku kupovanja, pa eto kažem, ajde opet da kupim i Meta Hero, četvrti fokus ovih dana. Ovdje kao što vidite, ovo je prikaz na dane, ovdje kad je Meta Hero bio skroz dolje kad smo pričali prije nekoliko tjedana, svi koji su ovdje ušli, ovaj sad pad tržišta koji se dogodio sve ove dane, oni su ovdje čak u plusu skoro puta dva, Skoro puta dva su u plusu, a sve je išlo dolje. Tako da, lijepe stvari, drago, me, drago mi i veseli me gledati ovdje da je ovako ostao otporan na sve ove udarce znamo da u siječnju ili veljače, mislim u Varšavi a, će prezentirati svoju novu tehnologiju, novi stroj, očekuje se izlazak na velike minjačnice u idućoj godini. Svakako Meta Hero i dalje pratim. Bitcoin sada kako je, pratit ćemo još ću nešto sitno vjerojatno kupovati. Mnogi predviđaju da je Bitcoin mogao pasti na 12-13 tisuća uskoro ako se kriza nastavi, tehnološke kompanije, njima isto padaju cijene, na burzi se svašta događa. A ako cijena padne dolje, to bi možda mogla biti zadnja povijesna prilika da neko kupi Bitcoin po povoljnijim cijenama. Ne možemo izbjeći činjenicu koliko ga ima, ne možemo izbjeći činjenicu da dolazi Bitcoin halving, tako da i dalje vjerujem čvrsto i dugoročno da je to na long term jako dobra investicija. Ali to je samo moje osobno mišljenje, vi uvijek doneste odluke za sebe. Idemo sad malo vratiti se na temu FTX mjenjašnice. FTX mjenjašnica upala je u velike, u velike probleme. Ako pratite ovaj kanal duže, onda znate da sam ja prošle godine, mislim da bio možda sjećan, tako nešto, bio dosta pozitivan prema njihovom FTT tokenu. Pričao sam da ću jedan mali dio sredstava staviti unutra, međutim on je tada u sljedeća dva mjeseca nešto sitno pao par postotaka i ja sam u onom trenutku kad sam vama govorio da izlazim, e, da prodajem e, Celsius, da prodajem Phantom i tako dalje i FTT je bio jedan od onih koje sam prodao tada s nekim sitnim minusom, međutim ispada, ispada da je to bio dobar trenutak za prodaj jer sad se tu svašta još izdogađalo, e, oni su puno toga izmuljali, e, ja sam vama rekao prije mjesec dva dana da je Bitboy Crypto opleo dosta agresivno prema njima, prema, prema semu i da ga optužuje za puno malverzacija, za kriminal, za raznorazne radnje da su tu radili. Čini se da je Bitboy bio nekoliko mjeseci ranije u pravu, nikoga nije slušao, ljudi su ismijavali s njim jer što će on to govoriti, međutim čovjek je bio čini mi se prorok prorok doslovno. Uglavnom puno je informacija, dezinformacija, jako teško je pratiti što je tu točno, što tu nije točno. Međutim, neko moje osvod mišljenje da je 90% stvari koje su izašle vani, nažalost, da su istinite. I ovo bi sad moglo utjecati posljedično na Solanu, već je, na USDT bi čak mo moglo malo utjecati na njihovu stabilnost. I ono sad što se svi boje, ono što se pojavila glasina, ozbiljna glasina, da je ovdje, Crypto.com mjenjašnica e, oštećena da su oni ovdje povezani opasno u ovu aferu i ono što pratim ovih dana koliko mogu uz sve obaveze zanima me iskreno ta priča sa kripto.com da li su i koliko su umiješani, upetljani i ono što je najvažnije izloženi jer e, vidjeli smo FTX koji je to bio sad poremećaj. Na, na, tržištu zbog cijele te afere, recimo jedan kripto.com da upadne u ozbiljnije probleme, mislim da bi to mogla biti jedna lančana reakcija da cijelo tržište još malo povuče prema dolje. I svi ti koji govore Bitcoin na 12 tisuća, oni su svjesni da se mora dogoditi nešto, nešto veliko, nešto globalno, nešto, neki veliki udaras da bi ti rušio cijenu Bitcoinu do 12 tisuća. Da li je to nuklearna bomba, da li je to novi rat, da li je to nova pandemija, da li je to gospodarska kriza, da li je to nova neka nevjerojatna recesija ili je to propa još jedne velike mjenjašnice. Ne znam, sva što bi se moglo događati, ono što me iskustvo naučilo svih ovih godina je da uvijek treba imati jedan dio spreman u rezervi, u dolarima, ako se dogode veliki poremećaj na tržištu, da se može onda dobro procijeniti što je na popustu i onda jednostavno kupiti neku, neki dobar projekt koji je ni kriv ni dužan po tonu. Tako da, Budite pametni ljudi, budite pametni, pratite sve što se događa ovih dana i svakako sudjelujte u nagradnoj igri, pogledajte o čemu se radi, link vam je u opisu ovog videa, neko od vas će dobiti 10.000 eura od možda malo manje, možda malo više, ali naš target je 10.000. I obavezno, jedan jedini like ispod ovog videa mi dajte puno, ćete mi pomoći u razvoju kanala. Vidimo se!